Dobar dan, dragi prvaci. Dobrodošli na još jedan sat bosanskog jezika. Ja sam vaš učitelj Goran i nadam se da ćete se danas lijepo družiti sa mnom. Za današnji sat bit će vam potrebna sveska, pribor za pisanje i sehara slova. Za početak današnjeg sata pripremio sam vam zanimljivost o jednoj životinji. Ja sam ptica grabljivica. Živim u šumi na drvetu. Mogu da letim. Imam krupne oči, odličan noćni vid i dobar sluh. Tijelo mi je prekriveno perjem. Danju uglavnom spavam ili odmaram, a onda noću lovim. U to mi pomaže moja siva boja i skoro nečujan let. Hranim se uglavnom sitnim životinjicama, miševima, pticama i insektima. Da li znate o kojoj životinji je riječ? Tako je, pričali smo o sovi. Gdje živi sova? Sova živi u šumi. Kojim glasom počinju riječi šuma i sova? Riječ sova počinje slovom s, a riječ šuma nam počinje slovom š. Upravo su to slova koje ćemo raditi na današnjem satu. Radit ćemo pisana slova latinice s i š. Hajde da sada uočimo pisana slova latinice s i š u riječima. U riječi salvete slovo s nalazi se na početku te riječi. U riječi šuma slovo š se također nalazi na početku. U riječi mašta slovo š nalazi se u sredini riječi i u riječi osam slovo s nalazi se u sredini. U gornjem redu možete vidjeti kako smo pisali štampana slova latinice s i š, a u donjem redu možete vidjeti kako ćemo od danas pisati pisana slova latinice s i š. Sada pažljivo pogledajte postupak pisanja velikog i malog pisanog latiničnog slova s. A sada možete vidjeti postupak pisanja velikog i malog pisanog latiničnog slova š. Hajde da sada primijetimo pisana slova latinice s i š u riječima. U riječi sumeja slovo s nalazi se na početku. U riječi most slovo s nalazi se u sredini. U riječi ševala slovo š nalazi se na početku riječi. I u riječi miš slovo š nalazi se na kraju. Došlo je vrijeme da provježbamo čitanje.
Pročitajte prvu rečenicu. Selma šije svileni šal. Pročitajte drugu. Na šalu su lila mašne. Pročitajte treću. Šal šije svojoj seji Šejli. Pročitajte i četvrtu. Šejla se veseli svilenom šalu. Bravo, prvaci! Ostalo nam je još da provježbamo i pisanje. Zapišite prvu rečenicu. Selma šije svileni šal. Zapišite i drugu. Na šalu su lila mašne. Zapišite i treću. Šal šije svojoj seji Šejli. Zapišite i četvrtu. Šejla se veseli svilenom šalu. Evo kako bi trebalo da izgleda vaša sveska. Za domaći zadatak uradite u vašoj sehari na 96. strani ova vježbanja koja vidite na ekranu. Nadam se da ste se lijepo proveli sa mnom na današnjem satu učeći nova slova pisane latinice s i š. Do sljedećeg susreta, pozdravlja vas vaš učitelj Goran Milanović. Doviđenja.